Uspješna džudistkinja Hana Piralić po završetku školovanja u Bihećkoj gimnaziji školovanje je nastavila na takozvanoj Terezijanskoj vojnoj akademiji u Austriji. Vijest je to koja je izazvala dosta pažnje u javnosti prethodnih mjeseci. I to sa razlogom. Ova vojna akademija svrstava se u red najelitnijih vojnih akademija u Evropi. Iza Hane već je prvi semestar, a pred njom je dugih 5 godina školovanja, nakon čega se vraća u Bosnu i Hercegovinu, gdje će kao pripadnik oružanih snaga Bosne i Hercegovine nastaviti i graditi svoju oficirsku karijeru. Kadete iz Bosne i Hercegovine na prestižnoj vojnoj Tereza Akademiji, koja se svrstava u red najboljih u Evropskoj uniji, posjetio je i BiH ambasador u Austriji Kemal Kozarić. Utiske smo sumirali upravo u razgovoru sa ovom uspješnom Bišćankom Hanom Piralić. Hana Piralić će narednih 5 godina rame uz rame sa svojim austrijskim kolegama studirati u Republici Austriji na Terezijanskoj vojnoj akademiji, koja se svrstava u red najelitnijih vojnih akademija u Evropi. Trenutno je 5 generacija kadeta, a Hana je jedina ovogodišnja BiH predstavnica. Trenutno ja sam završila prvi ciklus, odnosno prvi semestar na Terezijanskoj vojnoj akademiji, to jest prva godina je naravno jezik, položila sam sve ispite, zadovoljna sam. Što mi je najbitnije, manjeg stresa nego u srednjoj školi, jer je drugačiji skroz pristup, ali ja sam u globalu definitivno zadovoljna sa i predavanjima i profesorima. Kako je išao tvoj put do toga? Završila si Bihećku gimnaziju i šta je potom uslijedilo? Pa, poslije gimnazije, kao svaki drugi, ja mislim, srednjoškolac, šta bih mogla dalje, gdje da se usmjerim. I to je bilo sasvim nekako slučajno. Profesorica, naša razrednica Mirzada, je poslala taj konkurs na našu Viber grupu. Ja sam ušla i ono malo sam listala, po tome zanimalo me. Otkrila sam mnogo stvari o toj Terezijanskoj vojnoj akademiji koje su naravno neki benefiti za budućnost moju. I konkursala sam se, ja to prošla sam nekom srećom i sad kad sam krenula, bilo je to sve jako čudno zato što napuštam svoj rođeni grad u kojem sam odrasla, novo okruženje, veliki grad, Beč, stvarno prelijep, ali nisam se pokajala. Prošla su tek 3 mjeseca, međutim tebe očekuje u Austriji na ovoj akademiji dugih 5 godina, ako se ne varam. Da, kao što sam već rekla, prva godina je učenje jezika, na drugoj godini smo 9 mjeseci raspoređeni po nekim dijelovima Austrije u kojima ćemo izvršavati vojne obuke. Od 3. godine pa do kraja 5. počinje to akademsko učenje u kojem ću se ja preusmeriti za smjer koji odlučim. 5 godina nakon završenog školovanja, da li je plan da se vratiš u Bosnu i Hercegovini da započneš svoju oficirsku karijeru? Pa, nakon završenih 5 godina u Austriji, definitivno moj po ugovoru, ja sam zadužena za 10 godina obavljanja vojne službe u BiH, odnosno u Bosni i Hercegovini, ovisno od toga gdje me rasporede, u kojim smjerovima naravno bude nedostatka radnika. Poslije završenih 5 godina ja sam podporučnik i samo bih još valjda napomenuti da zavisno od smjera koji ja upišem, na primjer inženjering u kojem ja postižem 2 diplome, civilnu i vojnu, i da svakako nakon toga mogu, nakon završenih 10 godina u Bosni i Hercegovini, mogu nastaviti raditi negdje i vani kao civil. Ja iskreno nikad nisam maštala o tome da ću jednog dana, ako Bog da, postati podporučnik, da ja nisam ništa o tome znala, bukvalno ništa. Ja sam došla, nemam pojma o čemu oni pričaju. A znate kako, to nekako i od okruženja koji vas usmjeri, koji je nekako da imaju tu, ja uvijek kažem da smo mi nekako srčan narod. I kad odete negdje i kad vidite svoje ljude koji studiraju tamo, usmire vas, pokažu vam šta je dobro, šta trebaš znati, šta ne trebaš znati, kako se trebaš ponašati. Mislim da je to jako bitno, ta podrška koju sam ja dobila kad sam otišla. Razmatrala sam te opcije da studiram vani, u Gracu, ali sam i pritom, jel naravno treba imati više planova, razmatrala sam fakultet u Mostaru, međunarodno pravo, diplomatija i sigurnost, što mi se jako svidjelo jer sam ja uvijek nekako težila ka tome da vodim te razgovore. Naravno, profesori u gimnaziji koji su nas uvijek
nekako vi ste gimnazijalci, morate znati izražavati se i mislim da je to jako bitno i za budućnost Bosne i Hercegovine da imamo školovane ljude koji će se boriti za našu budućnost. Ti upravo svoje znanje i koristiš da predstaviš Bosnu i Hercegovinu u najboljem svjetlu, to je ono što sigurno znamo. Da, svakako. I kroz sport sam to naučila. Znate, ono, kao svim govore, vojska je teška, vojska je disciplina i ostalo. Ali znate kako, ja mislim da kroz život mi svi moramo disciplinu i biti tačni na vrijeme, jer samo tako možemo i napredovati u nekom smislu. Ja sam trenutno na prvoj godini gdje ja imam samo neka vojna predavanja. Ja još uvijek nisam kročila u taj svijet, jel, vojske. Ali mislim da to neće biti problem jer su naravno moj trener mene naučili svemu tome. Moraš biti tačan, moraš doći tačno na trening, moraš raditi trening bez pričanja, bez ometanja drugih. Mislim da je to jako presudno u školovanju, jer kad ste organizirani, onda sve možete. U samom vrhu najbolji sportista nekoliko godina i najbolja sportašica grada Bihaća, upisana i na svjetskoj rang listi. U judu svijetu je od svoje četvrte godine. Međutim, nakon 14 godina treniranja uslijedila je pauza. Ja sam uvijek bila borbena, trenirala sam judo 14 godina, iako sam htjela nastaviti naravno i u Austriji trenirati, ali znači kako promjena okruženja i to je sve utjecalo na mene. Trenutno u Austriji je lockdown i ja kad sam htjela početi trenirati judo, naravno to nije bilo moguće jer su sve zatvorili, ali ja imam u sklopu mog instituta teretanu koju idem redovno i održavam tu kondiciju, ipak je druga, bitna za drugu godinu studije. Ako se ne varam, vama su dolazili ambasadori tamo u posjetu. Da. Koliko je uopće ljudi, mladih ljudi iz Bosne i Hercegovine uspjelo upisati ovakvu akademiju? Trenutno se nalazi 5 generacija na Vojnoj akademiji. Ja sam 5. generacija i na mojoj generaciji sam samo ja sama iz Bosne i Hercegovine, jer na konkursu koji se održao ove godine u 7. mjesecu, dosta se učenika prijavilo, međutim oni su tražili neki kao više stepen njemačkog jezika kako bi mi se lakše prilagodili sredini, ali mislim da to baš... A ti si se svoje slobodno vrijeme i koristila zapravo kako bi naučila njemački jezik ne znajući da ćete put voditi do Austrije i sticanja znanja upravo tamo. Da, mi smo imali i u srednjoj školi, imali smo njemački i engleski, na primjer, za razliku od moje kolegice koja je iz Crne Gore, koja je su došla na Terezijansku vojnu akademiju, nas dvije smo jedine sa Balkana, i ona meni kaže, ja Hana nikad nisam učila njemački. Ja sam učila njemački zadnji možda godinu i pol dana na institutu. Ali sad ono, znate kako, kad učite dugi niz godina nešto, primjer jako u njemački, oslobodite se nakon par mjeseci, dok ona mislim da će trebati malo duže i to je neki nedostatak. Naprimjer, u Crnoj Gori uče italijanski i tako dalje, te neke druge jezike, ali to se sve nauči. Kako su izgledale te posjete? Ako se ne varam, ambasador Bosne i Hercegovine vam je dolazio u posjetu. Kakvi su utisci koje vi nosite? U tu posjetu došao je vojni ataše i ambasador Bosne i Hercegovine u Austriji. Imali smo prezentacije o Terezijanskoj vojnoj akademiji u kojoj je on upoznat sa našim predavanjima, našim načinom života i tako dalje. Bilo jako lijepo iskustvo jer, znate, ne vidjeti to svaki dan. Ipak Terezijanska vojna akademija je nešto posebno. To jednostavno morate vidjeti svojim očima da mi povjerujete. Jer stvarno je izgrađen od izgradnje do čistoće, do svega ostalog. I mislim da je to i ambasadora, on je bio jako oduševljen sa tim što nas je posjetio i naravno zahvalio nam se i rekao da bi volio ponovo nas posjetiti i da smo mi, budući oficiri, možda potrebniji u miru nego u ratu. Kao kadetkinja Oružanih snaga Bosne i Hercegovine svoje znanje koristi da Bosnu i Hercegovinu predstavi u najboljem svjetlu. Trenutno je 19 kadetkinja i kadeta Oružanih snaga Bosne i Hercegovine na obuci na Terezijanskoj vojnoj akademiji. Javni konkurs Ministarstva odbrane Bosne i Hercegovine za školovanje 6. generacije, 5 kadetkinja i kadeta na Terezijanskoj vojnoj akademiji Oružanih snaga Republike Austrije za školsku 2022-2023. godinu bit će objavljena proljeće 2022. godine.